Drage dame, poštovana gospodo, cijenjeni uzvanici, lijep pozdrav ispred Ministarstva poduzetništva i obrta u ime ministra Darka Horvata, ali i moje osobno ime. Imali smo prilike vidjeti već praktične primjere razvoja takozvanih smart cities, pa ću se ja više osredotočiti na jedan okvir koji ipak proizlazi iz vladine politike, ali i iz europskih smjernica razvoja urbanih i ostalih centara. Smart cities, odnosno razvoj urbanih centara, nadilazi domenu samog djelovanja našeg ministarstva, ali kako samo naše ime govori, poduzetništvo i obrt, siguran sam da je mnogo poduzetnika i obrtnika više nego korisno u razvoju i u budućim aktivnostima po tom pitanju. Gledajući strategiju 2020, na koju se naslanja i strategija Hrvatske, postoje instrumenti, definirani instrumenti za postizanje tih ciljeva, a to je program zajedničke inovacijske politike. Danas je više puta bila pomenuta riječ inovacija. Inovacija se zapravo nanosi na svaku dobru novu ideju koja se može implementirati i iskoristiti kao konačna usluga ili proizvod na tržištu, što komercijalnom, a što društveno odgovornom tržištu, da ga ne nazivamo socijalnim tržištem. Također, kroz horizont, odnosno obzir 2020, određena su znatna sredstva za sufinanciranje tih djelatnosti i inovacija iz poduzetništva, pa tako i kroz taj aspekt se poduzetništvo kao jedna horizontalna disciplina provlači kroz sve te ciljeve. Treba pomenuti i kohezijsku politiku koja određuje strukturne fondove koji su na raspolaganju za investiranje određenih aktivnosti. Hrvatske inicijative su konkretno, dakle, iskoristiti strukturne fondove, prilagoditi zakonska rješenja i promovirati te aktivnosti kroz širu populaciju, da smo svi skupa svjesni toga. Ako se okrenemo na trenutno aktualne događanja kod nas, postoje otvoreni natječaj u najavi. Trenutno je u najavi, odnosno bit će otvoreno 10.6. je natječaj za inovacije koji je objavljen na našim web stranicama. U sklopu Ministarstva gospodarstva je otvoren veliki natječaj za aktivnosti istraživanja i razvoja poslovnog sektora. Posebno bitno za urbana područja je u sklopu, zapravo u domeni Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, provedba mehanizama integriranih teritorijalnih ulaganja, o čemu će, vjerujem, kolega znati puno više. A postoji brojni natječaj u pripremi u najavi, što koji se tiču mreže poduzetničkih potpornih institucija, dakle poduzetničkih tehnoloških zona, inkubatora, razvoja centara kompetencija i razvoja e-usluga. Sve to bi trebalo ugledati svjetlo dana u skoro vrijeme, u sljedećih nekoliko mjeseci, i siguran sam da su to sve instrumenti koji su iskoristivi za poboljšanje i za implementaciju tih novih tehnologija u svakodnevni život. Također je vrlo bitno rješenje u vidu zakona o javnoj nabavi koje je trenutno u pripremi, treba biti prihvaćen uskoro, a jedan bitan element je da se posebna pažnja daje na ocjenjivanje inovacija kao bitnog elementa u odabiru ponuditelja u javnoj nabavi, što opet znači poduzetnici koji su inovativniji imaju veće šanse dobiti sredstva u javnoj nabavi, odnosno dobiti posao u javnoj nabavi urbanih centara. Također, što se tiče promocije, u tijeku je još uvijek nagrada, Europska nagrada za promicanje poduzetništva. Također, o tome možete puno toga vidjeti na našim web stranicama. Pošto je naše vrijeme ograničeno ovdje, ja sam siguran da naše ministarstvo može za inicijativu, konkretnu inicijativu svakog od vas, što iz urbanih ili ruralnih područja, općenito iz regionalne i lokalne samouprave, ali i od strane samih poduzetnika, naći određeni model koji se može iskoristiti za postizanje konačnog cilja, a dakle iskorištavanje novih tehnologija za boljitak svih nas. I na kraju, pametni gradovi, to jako lijepo zvuči, ja sam siguran da su pametni gradovi toliko pametni koliko su pametni ljudi u njima. Hvala lijepo i ugodan dan i dalje.